gospodo zastupnici i gledatelji koji ovo promatrate i zgražavate se. Pa eto, sjećam se kada je svojedobno Andrija Hebrang rekao da je sramota za Hrvatski sabor to što neki zastupnici u tenisicama dolaze na sjednice. Sjećam se kada su govorili da je sramota za Hrvatski sabor to što neki zastupnici jedu picu u Hrvatskom saboru ili drže jabuku na stolu. Ja mislim, dame i gospodo, da odijelo ne čini čovjeka, da forma ne može imati dominaciju nad sadržajem. Mi danas u Saboru imamo puno ljudi u odijelima i cipelama, puno ljudi koji su izvana uglađeni i fini. Svojedobno je, ako mi može kolega Škibol, ako imaš Novi Zavjet, molim te da mi dodaš, to je negdje ispod. Svojedobno je Isus govorio o farizejima i on ih je opisao na način da je rekao da su oni izvana se doimaju jako fini, a iznutra su, rekao je, okrečeni grobovi. To su ljudi koji glume, koji se izdaju za nešto što nisu. U Mateju 7:24 Isus se takvima obraća ovim riječima: zašto me zovete gospodine, gospodine, a ne činite ono što kažem? Svako ko dolazi k meni, čuje moje riječi, izvršava ih, sličan je čovjeku koji je ovako sagradio kuću. Kopao je duboko i postavio temelje na stijeni. Kad je rijeka nadošla, bujica je navalila na kuću, ali je nije mogla uzdrmati jer je kuća bila dobro sagrađena. Znači, kuća prava je izgrađena na dobrim temeljima. Ali onaj tko sluša moje riječi i ne izvršava ih, sličan je čovjeku koji je sagradio kuću na zemlji bez temelja. Bujica je navalila i kuća se odmah srušila. Od nje je ostala velika ruševina. Velika ruševina će ostati od HNS-a. I ono što je bitno za reći jest da, znači, mnogi su glumili Isusu da su njegovi sljedbenici, tako su i mnogi glumili u ovom Saboru da su dio oporbe.